od samog osnutka dječjeg vrtića u Ljubeščici, to je 2007. godine. Nije nam se nikad desilo, evo, do ove godine da nismo upisali svu djecu s područja općine Ljubeščica u vrtić. Kada smo, evo, u akademskoj godini, odnosno pedagoškoj godini 2021. vidjeli da nismo upisali svu djecu, da smo po prvi puta dobili i listu čekanja, to je nama bio znak za alarm da jednostavno moramo nešto napraviti. Ovaj projekt ne samo da je dobrobit za dijete, već i za roditelje, a ujedno na njega ne bi trebalo gledati kao ulaganje u infrastrukturu, već kao ulaganje u budućnost u kojoj će biti svako dijete imati mogućnost pohađanja osnovnog primarnog programa ranog učenja i obrazovanja. Ukupno 2 milijuna 448, odnosno gotovo 2,5 milijuna kuna financiranje od ministarstva. Još nekih milijun kuna, odnosno oko 3,5 milijuna kuna su procijenjene vrijednost svih radova na dogradnji nove lokacije gdje smo sad. I naravno, evo, ja se nadam da će prije svega to značiti poboljšanje uvjeta zadovoljavanja svih pedagoških standarda. I evo, slijedi nam odabir izvođača projektne dokumentacije, ishođenje građevinske dozvole, još pokušati naći partner za onih naših milijun kuna učešća. I evo, ja se nadam da iduće godine na proljeće krećemo sa dogradnjom dječjeg vrtića u Ljubeščici.